Otvorenih vrata dočekao je odjel za fiziku svoje goste, koji su došli po nova znanja i informacije o njegovom radu. Riječ je o prvom izdanju dana otvorenih vrata ovog odjela, na kojima će se učenicima, srednjoškolcima i drugim studentima pokušati otkriti brojne tajne ove mnogima neobične znanosti. Posebnost ovog događaja je ta što u stvari mi svojim aktivnostima nastojimo, dakle znanstvenim aktivnostima ili redovnim aktivnostima u znanstveno-istraživačkom radu, nastojimo ih približiti lokalnoj zajednici. S jedne strane nastojimo zainteresirati srednjoškolce ili koji bi bili budući studenti odjela za fiziku samim time, ako bi dobili više informacija o znanstvenim aktivnostima koje se provode na odjelu za fiziku. U fokusu događaja stoga je niz zanimljivih predavanja i radionica o različitim temama, a svoje mjesto uz znanost našla je i umjetnost te sport. I kroz recimo likovne radionice koje imamo kroz cijeli tjedan, želimo zapravo kroz različite motive prikazati fiziku i objasniti neke fizikalne pojmove. Da naglasim, mi smo također i odjel za fiziku se nazivamo, no educiramo i učitelje informatike, tako da pokrivamo i taj jedan dio, znači što se tiče informatičkog dijela, robotike, 3D modeliranja, printanja i tako dalje. Imamo čak i sportsku radionicu, neke borilačke vještine i tako dalje, tu nam svakako ulazi fizika u igru, malo statike, malo poluge i tako dalje, sve ćemo to probati prikazati kroz te sve aktivnosti. Sve to ne bi bilo moguće bez studenata koji će s učenicima izvoditi razne pokuse, a jedan od njih je i onaj o radioaktivnosti. Imaćemo neke razne materijale tipa špage, kompase, najlonke i slične stvari i djeca će trebati smisliti neki način da pronađu radioaktivni izvor koji je u stvari taj kompas i traže naći neki siguran način pomoću špaga, štapova da izvuku taj izvor bez da ga diraju. I to moraju napraviti u određenom vremenu. I ako slučajno dodirnu rukama ili nešto ili istekne vrijeme, kao gube život i ispadaju iz igre. Uz praktični dio program događaja dodatno će upotpuniti i izložba slika učenice Mije Platužić iz Đakovačke gimnazije, koje će krasiti kalendar odjela za 2023. godinu. Samo predstavljanje slika i Miju ćemo ugostiti, mislim, u četvrtak predvečer, tako da evo, pozvani ste doći. Slike su rađene zapravo rukom, što je zapravo izvrsno. Mi u početku kad smo birali koji ćemo kalendar izabrati kao pobjednika, nismo znali da je to rukom rađeno. Kad nam je Mija došla na dodjelu nagrade, zapravo nas iznenadila sa cijelom tom pričom i stvarno su slike izvrsne. Fizičari po mjesecima, znači imamo 12 fizičara nacrtanih ručno. Vrata ovog fakulteta za posjetitelje su otvorena do 11. studenog, a u spomenu to očekuje ih još mnogo toga. Sutra na rasporedu u 13.30 je predavanje u računalnom modeliranju, dok u 17.30 sati slijedi predstavljanje knjige o znanosti kuhanja. Srijeda je rezervirana za učenje o bojama, vodi i Lego kockama, a u četvrtak će u 17.30 sati biti održan STEM kviz. Mjesta na aktivnostima još uvijek ima, a prijaviti se može putem poveznice na web stranici fakulteta www.fizika.unios.hr.